12 godina gdje je uopće govoreno da je Hrvatska vojska spasila Bihać. Hajde, pitajte ljude, jel znaju uopće za to? Osim ako ne čitaju mene. Naravno, osnova ove knjige je pismo Vijeću sigurnosti Ujedinjenih naroda, koje su napisali nas 20, sad je već 30 akademika i biskupa, a potpisalo je više od 2300 Hrvata, od kojih je, recimo, sveučilišnih profesora i znanstvenika oko 200 i nešto, ali to isto u medijima se ne spominje. To se isto ne zna. U tom pismu mi govorimo o tom Bihaću tek. Onda ja sam to pismo koje smo sa tim potpisima poslao veleposlanstvima, vlastima, članicama Ujedinjenih naroda koji su u Vijeću sigurnosti i u onom prošle godine i u ovom novom sazivu. Sve su to imali, naravno, nikakva reakcija. Nije bilo, osim što je Jadranka Kosor kao tadašnja premijerka mi je napisala pismo i pozvala na suradnju i tako, ona je to prihvatala. To je vjerojatno bilo više predizborno vrijeme i tako dalje, ali opet je se na neki način se oglasila, ali opet mediji čak ni to njezinu reakciju nisu zabilježili. Znači, ne smije se u ovoj Hrvatskoj državi reći da je Hrvatska vojska u operaciju Oluja spasila 160 do 180 tisuća muslimana. Naravno, ne bi oni svi bili pobijeni, nisu bili ni u Srebrenici svi pobijeni, ali su spasjeni svi. Jer svaka onaj pobijeni je ta tragedija za cijelu obitelj. Ne znam ja kome je gore, da vam ubiju muža ili da ubiju vas. Znate, nekome je milije da ubije njega nego da mu ubiju znači, ili djeci ili tako. Znači, spašavate sve. I to je Hrvatska vojska napravila, niko to u povijesti tako nije napravio. To su muslimani kojima smo ratovali do jučer. I mi smo to napravili i to Hrvatska ne smije reći. To se šuti, to se prešuti u ovoj zemlji. A ja ako to govorim, onda mene ne smije, opet zbog toga što se mora šutiti, onda bolje nemoj čak ni spomenuti kako se zove, da ne bi neko pročitao na internetu našao, vidi taj priča, a čovjek je puno uradio u znanosti, svašta je uradio, pa možda i nije to glupo što on govori. I onda se i prešućuje totalno. I ljudi koji to govore, a kamoli takve fakti koji govore o veličini hrvatskog naroda. Jer to što smo mi napravili Domovinski rat je veličanstveno. I kako oni mogu sa nekim sudom u Hagu, koji je smiješan sam po sebi, njihove odluke o granatiranju, prekomjernom granatiranju, to je nešto za idiote, priča za idiote u kojem kažete prekomjerno granatiranje, u kojima je ubijen jedan civil, onda se uspostavi da i taj jedan nije ubijen. Koliko je u Vukovaru poginulo ljudi u granatiranju? Pogledajte koliko je pogođeno civilnih objekata u Vukovaru samo, a koliko je dole. Ovi kažu da je pravila 25% granata promašilo više od 200 metara, a 400 metara 1% granata je promašilo, a po međunarodnom pravu, vojnom zakonu se civilni objekti moraju graditi 600 metara daleko od vojnih objekata. Prema tome, Srbi su, kažu suci u Hagu, kolektivno pobjegli zato što su negdje daleko čuli da nešto puca. I su li Vukovarci svi pobjegli iz Vukovara što su im padali na glave. I zato vam je Slobodan Milošević u onom dokumentu koji obrana hrvatskih generala uporno traži, mada ih sam sud u Hagu je objavio, znate šta je on rekao za te svoje sunarodnjake? Su pobjegli, jel' to? Kao zečevi. Kao zečevi, da. Kao zečevi. I zato je meni smiješno kad Srbi u Hrvatskoj uopće spominju Oluju, koja je trebala koja je sprečila masakr u Bihaću, u kojem su oslobođene okupirana područja koje su po međunarodnom pravu trebali biti oslobođena, a oni su pobjegli kao zečevi. Za mene je sramotno da pobjegneš kao zec. To je velika sramota. I onda se ni to valjda u Hrvatskoj ne smije spominjati da je Milošević tako nazvao, da se ne bi uvrijedila. To je istina. To im je Milošević rekao. Da, pa to je bilo odmah nekako iza toga, je li tako, na njihovoj skupštini ili čemu već? Ne, tajni odbor vijeća. Ali slabo koristimo sve te argumente. Upravo zbog toga. Zato što je ovo što sam vam pročitao od Kuharića, to nije
nije ni poštivanje hrvatske vlasti od 2000 na ovamo, to uopće oni samo služe i slušaju šta kažu svjetski mučnici i tako se ponašaju. Sjećate se vi jedne slike kad je ministrica vanjskih poslova Amerike nešto bila rekla na konvenciji za tisak pored predsjednika Tuđmana, pa joj Tuđman obrusio da to nije istina i joj pokazao i rekao što je, pa je ona istrčala crvena ovakva zajapurena jer je Tuđman očitao lekciju jer ona se usudila pred njim govoriti o hrvatskoj povijesti. Možete zamisliti nekog hrvatskog političara danas da bi se usudio pred bilo kojim od ovih velikih političara tako nešto ih ispraviti i samo će poniznuti glavom. A ja sam, da se vratim na ono što ste me odmah pitali sa Europskom unijom. Ja sam upravo ovo što je Kuharić govorio, ja sam savjetovao našim kako da se odnose uopće prema Europskoj uniji. Ja sam 2002. u Dubrovniku na jednom predavanju, zvao se Sramotni sud u Hagu, rekao, i to je ovdje drugi citat na ovoj knjizi, pa ću vam pročitati. Kaže, možemo ući u Europsku uniju pod jednim uvjetom. Neka nam se ispričaju zato što su oni, Europska unija, sudjelovali u nacističkoj i velikosrpskoj agresiji na Hrvatsku. To je moj citat koji je napomenuo. Na tome da smo se mi ponašali tako, mi bismo već bili u Europskoj uniji. Jer da smo mi njima stalno spominjali Bihać i da su oni morali pravdati da nisu, oko ovoga što su željeli pokoju u Bihaću, onda bi nas oni primili u Europskoj uniji da mi ne bismo imali razloga to stalno ponavljati. Ali i Vukovar i sve ono što se događalo upravo je to tako pod kišobranom u određenom smislu međunarodne zajednice. Gospodine Pečariću, je li moguće, dakle, očito politici, onima koji su na vlasti u Hrvatskoj sve ove godine, dakle ne govorimo samo o aktualnoj vlasti sada, ipak je Europska unija broj 1. Je li moguće da političari vide spas ulaskom u Europsku uniju s obzirom na doista tešku gospodarsku situaciju? Iako ne cvjetaju ruže ni u Europskoj uniji po pitanju toga. Ali... Spas, ja ne vidim, pazite, sva ova rasprodaja Hrvatske koju smo imali, mi smo to debelo već plaćali i Europskoj uniji i u svijetu. Uzmite ove pretvorbe banaka. Znate, ona restrukturiranje je bilo 76 milijardi, a prodali smo ih za 6. Znači, ali ne možemo... Ovo smo im poklonili, prodali smo njima banke za ništa, znači oni su mnogo više dobili i sad oni ako nama nešto i pomažu, to je samo mrvica od ovoga što su nam već uzeli. Prema tome, veći je problem kod nekih naših političara bio tome što se oni boje da će nas u paketu opet spajati sa Srbijom. Aha, to je bijeg od Balkana, recimo. To je bio bijeg od Balkana i to imaju. Ali kažem, opet je bijeg, meni je to isto, to je više je, kada razmišljamo o tim ljudima koji to tako gledaju, više gledam da je činjenica da narod bira ljude koji služi svjetskim moćnicima, pa kad oni, ti koji su na vlasti, ako se tako ponašaju, oni žele da im Srbi opet budu gazde, i to se vidi u 11. Hrvatskoj se doista osjeća, i onda se nadaju da će u Europskoj uniji se od toga biti ipak poštećeni. Međutim, vrlo brzo kad bude Hrvatska primljena, bit će primljena Srbija, ne pod uvjetima koji smo mi bili primljeni, onda će Anci tamo opet i to već počinju. Ja sam to davno napisao u jednom intervju, a sad vidim da i drugi to već počinju govoriti, da će onda će vam opet praviti neku zajedničku kafu unutar Europske unije i opet će vam oni biti gazde. Moram vam reći da se u Njemačkoj sasvim podrazumijeva da ulaskom u EU gubimo dio suvereniteta, što naši političari, bez obzira opet ponavljam koje opcije, to ne daju ni čuti. Ne, ali kažete, oni kažu, oni imaju samo dvije opcije. Oni imaju ili će biti sa Srbima ili će biti ovamo, pa i jedan na jedan i drugi način nemaš suverenitet. Nemaju povjerenja u sebe, nemaju povjerenja u svoj narod, da mi možemo ih samostalno. Ovo što sam ja ovdje rekao. Druga je stvar da se radilo ovako kako sam ja rekao, da ideš dostojanstveno tamo. Onda ti niko neće nametati ni tamo, nego će te poštivati. Inače, Englezi koji su nama tradicionalno neprijatelji, oni ne poštivaju ljude, koriste ih, ali ako im se ne suprotstaviš, kad si u pravu, oni te ne poštivaju, samo će te da koristiš. Brzo nam vrijeme prolazi, idemo prema kraju emisije. Deklariramo se kao kršćani. Obvezuje li nas ta deklaracija ipak? Trebalo bi. Nažalost, moramo voditi računa
da smo dugo vremena živjeli u komunističkoj Jugoslaviji i ima jedna moja šala na tu temu, možda će vam biti interesantna. Negdje, kad sam došao 1992. prvi put u Australiji, onda sam ih ja upozoravao, znate, kad vam dolazimo mi iz Hrvatske, morate voditi računa da smo mi odrasli u komunizmu i svi mi imamo jednog malog crvenog u glavi. I sad isprijatelje se sa mnom, oni tako prikaju, kaže, jel te profesore Pečarić, pa i vi nešto nama o nekom malom crvenom u glavi, pa zar vi isto nama ne dolazite iz Hrvatske? Pa kaže, pa znam ja da ja isto imam malo crvenog u glavi. Samo možda za razliku od nekih drugih, ja ponekad ustanovim kad iz mene govori taj mali crveni iz glave i znate šta ja uradim? Da? Odem pred ogledalo i pljunem gada. A čekajte, jesmo li možda provedbom lustracije nešto mogli učiniti? Iako je kraj emisije, pa bojim se da lustracija prvo je teško je bilo izvedljiva za vrijeme Domovinskog rata. Oni su, istina, mnogi od njih, pazite, kako ćete ilustrirati Bobetka? General je bio i prije, jel? Pa dobro, znači, i Tuđman isto. Gotovina je i Tuđman, da kažem. Jel? A Tuđman je, njemu se moglo kroz njegovo djelovanje, kako promatrate, u okvirima države, pazite, ono što sam rekao, 69. godina on govori o Europskoj uniji. Kako može postojati velike ideje i mali narodi, a prije toga, 67. on bio predložen za akademiju, pa mu ne daju, politički mu ga stopiraju i tako. On se uvijek bavio na neki način tim temama i u okviru onoga sustava u kojem možeš, koji su bili u hrvatskom interesu. Znači, taj njegov put cijeli, kad gledate tako, međutim, vidjeti, možete tu nit hrvatskog interesa koji je rastao. On je 76. napisao da je za neovisnu hrvatsku državu. I tako, to je još bila Jugoslavija, ali htio sam reći za mnoge druge koji su bili u toj zemlji, oni su jednostavno, naš problem je crveni u glavi kad imate te ljude kojima dan danas je Jugoslavija ono što je meni Hrvatska, njima je Jugoslavija. I većina takvih danas u Hrvatskoj vladaju ovoj zemlji. Ali to su sad opet isto nove polemike po pitanju onih kojima je recimo Hrvatska bila na prvom mjestu, a ipak im je ispostavilo se da je bio novac ili ne znam što ispred te Hrvatske, pa onda su se ovi svi drugi imaju argumente. Da, ali pazite, meni je smiješno bilo ako gledate ovaj zadnji period kad je Kosorica bila na vlasti i kad su vam svi koji su takvi, koji su išli na sud su bili iz HDZ-ovci. A od ovih ljevičara nemate nijednog kao lopova. Pa za vam nije to malo čudno? Znači kako oni svoje ne daju, a ovi su svoje trpali, zato ja sam napadao jako HDZ, da ne mislite ja... Da, razumijem, da. Ali je čudno vam je malo da ovi koji su stvarali Hrvatsku državu i koji su se borili za Hrvatsku državu ili onom generalu što su kao neka žena je vidjela da je imao dijamante pa niko ne zna odakle ti dijamante pa je na kraju osuđen i tako dalje. Mislim, takvih priča imate to, ali meni cijela ta priča je više miriše na borbu protiv onih koji mogu omogućiti nekakva materijalna svijesta da hrvatska opcija živimo. I onda se ismiju ti ovi svjedoci, vjeri se, sad znam, bilo je ovdje Glavaš osuđen. I onda je osuđen je Glavaš, jer je onaj koji je priznao da je ubojica je svjedočio protiv njega, a potpredsjednik Vlade Šeks je bio svjedočio za Glavaša, onda se, ili Sabora, onda je autoritet i veće poštenje kod ubojice, vjeruješ ubojici pa osudiš Glavaša, a ne vjeruješ potpredsjedniku Sabora. To je takva bila situacija. To nije smiješno. Sad bi mogli puno novih tema, ali na kraju smo emisije. Mislim da smo počeli onako sa patriotizmom i domoljubljem. Evo, za kraj vama ostavljam jednu rečenicu za zaključak, nemamo puno vremena. Nadam se da smo bili jasni. Ja mislim da je sve rekao i kažem, ljubav prema Hrvatskoj iznad svega. Hvala vam lijepa, profesore Pečariću, na ovom razgovoru. Puno uspjeha u daljem radu i puno dobrih knjiga. Ja vjerujem da evo i ova će naći put do svojih čitatelja. Teško. Teško. Do čitatelja možda hoće, ali... Da, ali teško je kad niste dostupni medijima
Znate, ono što nije u medijima ne Sad postoji. ćete vidjeti, poslije ove emisije nećete imati dovoljno, morat ćete nove tiskati. Hvala još jednom, želimo puno uspjeha u daljnjem. Hvala i vama što ste mi dali. Poštovani gledatelji, vama hvala za pozornost. Nova emisija je na programu vaše lokalne televizije točno za tjedan dana u isto vrijeme. Doviđenja.